Bravo, djeco, ja sam šumski maestro. Sviram, pjevam, pomalo spavam i družim se sa vašim starim prijateljima. Vi ih dobro poznajete. To su šumski patuljci, Borko i Pečurko. A danas želim da vam ispričam priču o tome kako su Borko i Pečurko učili o minama. Kad za loptom ludo juriš, u pobjede kada žuriš i kad želiš faca biti, pa sve druge zadiviti. Kad išaraš svoje lice poput strašnog poglavice, kad si željan da se boriš i ratnike svoje brojiš. Oprez, misli dobro, pazi gdje opasno ne odlazi, jer se mine dobro kriju, one žele da ubiju. Oprez, misli dobro, pazi gdje opasno ne odlazi, jer se mine dobro kriju, one žele da ubiju. Kad te čupka i crv sumnje kad te kopka, kad se želiš uvjeriti, samo malo istražiti. Lopta je za igralište, indijanci za dvorište, crteži su za maštanje, a igračke za igranje. Oprez, misli dobro, pazi gdje opasno ne odlazi, jer se mine dobro kriju, one žele da ubiju. Oprez, misli dobro, pazi gdje opasno ne odlazi, jer se mine dobro kriju, one žele da ubiju. Baš me interesuje gdje su danas ptica i crv. Kad se igramo i kad nešto pričamo, oni su uvijek tu. A kad nam je dosad, njih nema pa nema. A možda se oni ljute što ne pričamo o njima? Možda. A stvarno, Borko, koja ptica nosi najveća jaja? Ja mislim da najveća ptica nosi najveća jaja. Noj je pravi šampion, on nosi najveća jaja. A šta su, Borko, crvi? Na to još ni naučnici nisu tačno odgovorili. Noj nosi najveća jaja. To znate. A znate li gdje ptice legu svoja jaja? Ne znamo. Pa u gnijezdu. Tamo im je najsigurnije. A da li su sva djeca sigurna u svojoj kući? Pa, valjda jesu. Pozvaćemo mi mamu pticu. Neka nam ona kaže da li su sva djeca sigurna u svojim kućama. Roditelje, pozovite roditelje. Roditelje? Odoh ja po roditelje. Pitali ste da li su kuće sigurne?
Mi roditelji se trudimo da to budu sigurna mjesta za djecu. Neki se baš i ne trude. Tako je, Crviću. Nažalost, u mnogim kućama se nalazi oružje do kojeg djeca lako mogu doći. Nije mali broj djece koja su nastradala igrajući se oružjem u svojim kućama. Oružje treba predati. Ali ne u kontejner. Naravno, ne u kontejner, nego na mjesta određena za predaju oružja. Dužnost je roditelja da paze na sigurnost svoje djece, da razgovaraju sa njima, da ih upozoravaju, da ih uče šta su mine i gdje se sve mogu nalaziti. Moja baba Crvica mnogo priča sa mnom. Lijepo. Samo razgovorom sa djecom možemo razumjeti njihove potrebe, njihove želje i naravno njihovu radoznalost. Gospodine, gospodine, Maestro! kad želite u prirodu, zovite nas da pođemo. Znamo da ste znati željni, puno igre vi ste željni. Znamo da ste znati željni, puno igre vi ste željni. Roditelji, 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 ne skrivajte puške, bombe, šta će vama pištolji, metci, mi hoćemo siguran dom, siguran san u domu svom. Roditelji, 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 ne skrivajte puške, bombe, šta će vama pištolji, metci, mi hoćemo siguran dom, siguran san u domu svom. U mnogim kućama se nalazi oružje do kojeg djeca lako mogu doći. Oružje treba predati. Mi roditelji se trudimo da to budu sigurna mjesta za djecu. Mi hoćemo siguran dom, siguran san u domu svom. Divno, divno.